Bok ljudi, evo u današnjem videu istestirat ću maskicu za lice, ovu zlatnu maskicu i zove se Golden Touch 24 Karat Magnetic Facial Mask. Kao i onoj Essence kolagen maskici i u ovoj ćete dobiti ovu spatulicu s kojom ćete onako higijenski precizno dozirati, znači proizvod na svoje lice. Ja sam napravila i mali demo pa ću vam pokazati kako nanosi maskicu, kako maskica izgleda na licu i poslije efekti. Što je zgodno jest da ćete u samom pakiranju dobiti ovaj kao magnet, ovu kao polugicu zlatnu koju trebate zamotati u maramicu i znači prilikom skidanja maskice samo lagano prislonite uz lice, znači prislonite uz lice maramicu sa ovom polugicom i to tako onako cool baš skida maskicu s lica da je nešto nevjerojatno. Znači ne morate ju baš prisloniti na lice i trljati, nego ju samo onako lagano prislonite uz lice i proizvod će doslovno poletiti i uhvatiti se na maramicu, to jest na ovu metalnu polugicu, na magnet. Tako da je zaista zgodan proizvod, ja sam se baš oduševila i zabavila sa ovim proizvodom. Znači u Adore kozmetici oni savjetuju da ga držite 7 minuta na licu. Sada nije bitno ukoliko ćete ga držati i duže, neće se ništa desiti, ali 7 minuta je kao nešto optimalno kako bi proizvod najbolje mogao djelovati. Stavite ga na suhu i na čistu kožu i nakon 7 minuta skinite proizvod sa tim magnetom i sa maramicom. Na licu će vam ostati neki kao fluid zlatne boje. Vidjet ćete da je dosta, kako bi rekla, mastan i njega bi se trebali fino, lagano, kružnim pokretima umasirati u cijelo lice i u vrat. Ostatak skinite sa ovim Adore Essence Facial mlijekom za čišćenje ili bilo kojim drugim mlijekom za čišćenje, ali budući da ja imam ovaj, a oni baš preporučuju skinuti sa ovim, baš sam to i učinila i to sa ovim, znači, blazinicama običnima za skidanje šminke. Nakon toga koža će vam biti baš onako sjajna, jako hidratizirana, baš osjećaj pod prstima je nahranjena koža, nekako, kako bi se rekla na engleskom, plumped, znači nekako voluminozna i jednostavno elastična. Znači to je jedan odličan proizvod za anti-aging, znači protiv starenja. Ja ću više o karakteristikama maskice pisati na blogu. Moj blog je trenchcollection.com pa možete to pogledati. Ali evo, ja sam stvarno oduševljena, odličan je proizvod, nešto definitivno inovativno i možda i najbolji proizvod kojeg sam isprobala do sada iz te Adore linije. Nisam nikad ništa tako slično isprobala, tako da sam oduševljena s ovom maskicom. U ovom prospektu kojeg sam dobila od Adore kozmetičke kuće stoji da maskica nije namijenjena za masnu i kožu sklonu aknama i prištićima, tako da sam bila malo u strahu hoće li mi ta maskica izbaciti prištiće, budući da je moja koža prije par godina bila dosta onako masna i sklona prištićima. Sada je nekako više normalna, po ljeti zna biti miješana, po zimi je više nekako suha. Tako da ipak sam se odlučila isprobati maskicu i mogu vam reći da zaista mi nije uzrokovala nikakve prištiće. Stvarno sam jako zadovoljna. Meni trenutno baš odgovara mojem tipu kože. I nekako ju najviše volim koristiti kada ne moram nositi šminku, znači kada sam doma cijeli dan, kada radim s interneta ili kada imam neki slobodan dan, znači da ne moram uopće izlaziti. Evo, u tom trenutku volim ju koristiti recimo u popodnevnim satima, tako da pustim i te aktivne sastojke iz maskice da djeluju cijeli dan, da djeluju i preko noći, jer na večer neću stavljati
nikakvu noćnu njegu, nego ću pustiti evo ovako lice kako je. I stvarno drugi dan baš vidim da je super rezultat. Znači, odličan jedan proizvod, ja sam super zadovoljna sa ovom maskicom. I još da se dotaknem ovog mlijeka, budući da su mi i njega poslali, to je Essence Facial Milk. On je u ovako dosta luksuznom pakiranju, bočica je staklena i dosta je teška, što je po meni negativna strana, jer ja nisam toliko vizualni tip da ću pasti na pakiranje, nego mi treba nešto što je praktično, a bitno je ono što je unutra, zar ne, i sastojci su bitni. Tako da ovo mi nije baš prigodno kada putujem i kada ga koristim na svakodnevnoj bazi, bojim se da mi ne padne na pločice kupaonice, da se ne razbije, tako da više bih voljela da je u nekom plastičnom pakiranju, ali osim pakiranja ja sam sa samim sastojcima jako zadovoljna, jer mlijeko je vrlo onako nježno, vrlo lagano, vrlo ugodnog mirisa, podsjeća me na nešto čisto, onako na neki čisti miris ima, ne znam kako drugačije da se izrazim, kako da opišem. I vrlo je osvježavajuće, evo kada skidam ovu maskicu s lica sa blazinicama, baš fino djeluje na koži, baš koža kao da ga traži, baš onako osvježavajuće i ugodno na licu. I dobit ćete 120 ml i ovdje kaže da je za sve tipove kože. Evo, to je bila moja recenzija, ja se nadam da vam je bila zanimljiva, pogotovo ovaj mali demo, i da ćemo se uskoro vidjeti sa novim recenzijama o njezi kože. Ukoliko imate koji zahtjev, sugestiju, pitanje, ostavite mi sve to dolje u komentarima. Pusa iz Italije! Kao što vidite, ja volim ovako utapkati na lice i na taj način ga osušiti. Wow, to je to. Da, definitivno vidim da mi je lice nekako bright